Dragi naši prijatelji i braćo i sestre, ukućani vjere, dobrodošli evo na naš seminar kako proučavati knjigu Otkrivenje, drugi dio. Rekli smo da ćemo danas napraviti jedan kratak sažetak biblijskog narativa, jer to je naprosto nužno ako želimo pravilno razumjeti knjigu Otkrivenje. Knjiga Postanka, dakle prva knjiga Biblije, počinje opisom čovjekovog pada. Otkrivenje, zadnja knjiga Svetog pisma, završava sa opisom obnove čovjeka. U Postanku prokletstvo pada na čovjeka, u Otkrivenju prokletstva više nema. U Postanku imamo obećanja da će sjeme žene i Abrahamovo sjeme uništiti neprijatelja i blagosloviti sve obitelji na zemlji. U knjizi Otkrivenje to sjeme, janje i 144 tisuće, uništava neprijatelja i blagoslivlja sve obitelji na zemlji. Ovo je, draga braćo i sestre i dragi naši prijatelji, srž evanđelja. U drugom smislu, Isus ili janje iz Otkrivenja također je srž evanđelja. Mnogi ne uspijevaju vidjeti ili priznati zamjensku žrtvu koju je on podnio. Sveto pismo obiluje informacijama koje pokazuju da je, kao što piše recimo u 1. Timoteju 2, reci 5 i 6, čovjek Krist Isus dao sebe kao otkupninu, ta riječ na grčkom doslovno znači odgovarajuća cijena, za sve, da se posvjedoči u svoje vrijeme. Adam je bio taj koji je sagriješio i u njemu je umro cijeli ljudski rod. Isus je bio taj, janje Božje, kako je opisan u Ivanu 1, redak 29, koji je uzeo taj jedini, jedan, prvobitni grijeh, riječ je u jednini. Time je ispunjen standard naveden u Božjem zakonu, koji glasi kako? Život za život. Smrt čovjeka Krista Isusa zajamčila je oslobođenje Adama i naravno svega u njemu od smrti, tako da će im biti dodijeljeno novo suđenje. A postoji ta dosadna druga prilika koju mnogi poriču. Evo, baš sam neki dan imao raspravu sa jednom osobom na Facebooku preko Messengera, gdje ona nikako ne može prihvatiti to, jel? Dakle, poriče tu mogućnost te prilike, jel? Tog novog suđenja. Prema Bibliji, dakle, neki dobivaju to oslobađanje rano, sada, tijekom kršćanskog ili evanđelskog doba, prema Rimljanima 8, redak 1. Međutim, većina čovječanstva će dobiti to oslobođenje kada dođe kraljevstvo. Prema Mateju 6, redak 10. Kada će, kao što piše u Otkrivenju 22, redak 12, prema prijevodu Đaković, biti im suđeno. Tamo je, jako lijepo je taj redak preveden, kaže kakvo im bude djelo. Znači, suđenje prema tome kakvo će njihovo djelo biti. Zašto je Bog stvorio zemlju i čovječanstvo? Što Bog danas radi na zemlji? Što je evanđelje? Što je crkva?
Koja je krajnja svrha crkve? Jesu li svi izvan crkve zauvijek izgubljeni? Što je sa židovima? Dragi naši prijatelji, braćo i sestre, odgovori na ova pitanja postavljaju potrebnu osnovu za proučavanje knjige Otkrivenje. Bez razumijevanja sveukupnog Božjeg plana za čovječanstvo, vjerujte, proučavanje knjige Otkrivenje sigurno će donijeti jako malo ploda. Zbog toga ovaj današnji drugi dio ovog seminara posvećujemo razmatranju evanđelja, dobre vijesti Biblije. Molimo vas da shvatite da mi ne želimo odgoditi proučavanje knjige Otkrivenje za vas, ali Isus se ne može otkriti umu koji u potpunosti ne shvaća njegove nakane, prijatelji i braćo i sestre. Ovaj današnji dio osmišljen je za pregled istina koje su davno izgubljene iz vida, istina koje pomažu otkrivenju da ima smisla. Onda dali smo naslov ovom drugom dijelu seminara Druga polovica evanđelja. To sugerira da je ono što redovito čujemo da se propovijeda kao evanđelje nepotpuno. I to je doista slučaj. Ispitivanje biblijske definicije evanđelja dokazat će da je evanđelje zapravo dobra vijest u potpunijem smislu nego što je većina kršćana ikada sanjala. Ja vas pozivam da zajedno sa mnom otvorite poslanicu Galačanima, 3. poglavlje. Dakle, Galačanima, 3. poglavlje. I tu čitamo zanimljivu izjavu apostola Pavla. On kaže ovako: a pismo je, predvidjevši da će Bog po vjeri opravdavati pogane, unaprijed, zapazite, unaprijed propovjedalo Abrahamu evanđelje, rekavši: u tebi će biti blagoslovljeni svi narodi. Što on tu tvrdi, braćo i sestre i prijatelji? On tu tvrdi da je evanđelje bilo propovjedano Abrahamu. Ovo je koncept koji se općenito ne shvaća. Da je evanđelje također u Starom zavjetu. Da. Abraham i njegovi potomci vjerovali su Bogu i njegovim obećanjima, a njihovo vjerovanje, srž tradicionalnog judaizma, temelji se na evanđelju koje je Bog propovjedao Abrahamu. A kako je to vjerovanje? U osnovi je ovo: Mesija će doći i blagosloviti sve na zemlji posredstvom Abrahamove djece ili sjemena. Ovaj će blagoslov uključivati uskrsnuće onih koji su umrli. Upravo zbog Abrahamove vjere u uskrsnuće, on je bio spreman prinijeti svog sina Izaka kao žrtvu Bogu, prema Hebrejima 11, reci 17 do 19. Ovdje smo u Galačanima 3, 8. redak vidjeli da je Pavao sažeo sve ovo vjerovanje u, znači, evanđelju propovjedanom Abrahamu. Kaže: u tebi će biti blagoslovljeni svi narodi. Upamtite. Imajte to sad stalno na umu, prijatelji, braće i sestre. Kako je Pavao nazvao ovo obećanje? Evanđeljem. To je zaista prekrasno evanđelje. Obećava da će svo, cijelo čovječanstvo biti blagoslovljeno. Možemo zapravo pogledati zajedno izvorno obećanje tog evanđelja
u knjizi Postanka 22, recima od 15 do 18. Znači knjiga Postanka 22, reci 15 do 18. I tu čitamo. Izazva anđeo Jehovin Abrahama s neba po drugi put i reče: Samim sobom se zakleh, govori Jehova, zato što si to učinio i nisi uskratio svoga sina, svoga jedinca, blagoslovom ću te blagosloviti i nadasve ću sjeme tvoje umnožiti kao zvijezde na nebu i kao pijesak što je na obali mora. I zaposjest će tvoje sjeme vrata svojih neprijatelja i bit će u tvome sjemenu blagoslovljeni svi narodi zemlje, jer si se pokorio mome glasu. Kršćanstvo, mislim tu na svijet kršćanstva općenito, međutim ne definira evanđelje na sasvim isti način. Općenito učenje kršćanstva je koje? Da će samo oni vjernici koji su vjerni Bogu, koji su lojalni, otići na nebo kada umru. Svi ostali, i nevjernici i pogani, zauvijek su izgubljeni. Kako god to implicira vječnu muku ili neki oblik odvojenosti od Bogu, ovisi već o tome koji kredo konkretno konzultirate. Evo ovdje ja sam stavio, dakle možete vidjeti ovoga radi usporedbe ove dvije verzije evanđelja, braće i sestre i prijatelji, jel? Znači evanđelje po judaizmu i evanđelje dakle po kršćanstvu, jel? Kad ovako na prvu, što bi rekli, jel, pogledate, onako na površini se judaizam čini boljim, zar ne? Jer zašto? Pa uključuje sve ljude u blagoslov, ja vidite sami, jel? Uključuje sve ljude u blagoslov, dok kršćanstvo isključuje sve osim kršćana. Ali prijatelji, braćo i sestre, naše ispitivanje stvari nije potpuno. Dok to malo detaljnije, znate, proučavamo, imajte na umu da ne možemo odmah ocijeniti niti jednu od ovih definicija evanđelja kao pogrešnu. Judaizam je svoje vjerovanje dobio od Božjih vlastitih proroka. Mi bismo doista bili drski ako bismo ignorirali to svjedočanstvo. A Isus, koji je bio Židov, nikada nije osporavao evanđelje kako je propovjedano Abrahamu. Ali moramo, braćo i sestre i prijatelji, priznati da Biblija također uči da će vjerni kršćani ići na nebo. Ove dvije verzije evanđelja nisu neskladne. Prihvaćajući obje, mi zapravo učimo potpuno cjelovito evanđelje. To je cjelovito evanđelje, dragi prijatelji i braćo i sestre. Zapravo, to cjelovito evanđelje je sažeto u Božjem obećanju Abrahamu. U tvom sjemenu bit će blagoslovljeni svi narodi. Što to znači? Primijetite da uključuje dva različita i odvojena dijela. Prvi dio, Abrahamovo sjeme, i drugi dio, sve nacije ili obitelji na zemlji. Abrahamovo sjeme nije skroz onakvo kakvo je Abraham mogao očekivati. Jer nas apostol ovdje isto u Galačanima poslanici u trećem poglavlju u 29. retku obavještava sljedeće. I on kaže, Galačanima 3, redak 29. Kaže, a ako ste Kristovi, onda ste Abrahamovo sjeme i baštinici po obećanju. Ovo je, dragi moji, ključ našeg razumijevanja. Sveti tekst kaže da vjerne kršćane Bog smatra Abrahamovim sjemenom.
I također kaže da zbog toga oni postaju baštinici po obećanju. Kojem obećanju? Obećanje je bilo da će sjeme blagosloviti sve ostale. Sada smo, dragi moji prijatelji, braće i sestre, sada smo kod srži stvari. Ako su pravi kršćani sjeme, vidimo Božju konačnu namjeru za njih. Blagoslov svih naroda na zemlji i uskrsnuće svih onih koji su umrli, kao što je Abraham, vidjeli smo, očekivao, kako bi i oni bili blagoslovljeni. E, sada je ovaj naš grafikon kojeg ovdje vidite harmoničan, zar ne? Evo, ja ću ovdje naravno uključiti i drugi, da možete malo bolje vidjeti. To je sad to cjelovito evanđelje na ovom drugom, dakle, grafikonu. Sad to malo bolje vidim. Dakle, sada je ovaj drugi, da kažemo, prikazan, jel, kao harmoničan. Oni koji idu na nebo biti će dio velikog Mesije, koji će blagosloviti one ovdje na zemlji. I to je jako lijepo isto, ako pogledate zajedno sa mnom, opisano u Obadiji. To je jedan od takozvanih malih proroka, jel? Obadija. Samo jedno poglavlje ima ta mala knjiga, ali vrlo, vrlo značajna i važna. I u 21. retku te knjige, znači Obadija, 21. redak kaže: I uzaći će spasitelji na goru Sion da sude gori Ezavovoj i bit će kraljevstvo Jehovino. Ali vidite, braćo i sestre i prijatelji, grafikon je skladan samo ako zadržimo drugu polovicu evanđelja, dio u koji judaizam vjeruje. A taj dio je ne samo da će sjeme biti spašeno, već i ostatak čovječanstva. Zapravo se govori, vidite, da postoje dva spasenja. Prvo, sjeme ili pravi kršćan je spašeno i drugo, oni, to jest sjeme, spašavaju i blagoslivljaju sve ostale. Da, cjelovito ili potpuno evanđelje je zaista dobra vijest. Novi Zavjet nas obavještava da će postojati dvije vrste uskrsnuća. Jedno na nebo za pravo sjeme, naziva se prvo uskrsnuće, a drugo na zemlji za ostatak čovječanstva. Ovo je, dragi moji, potpuno ili cjelovito evanđelje. Kršćanstvo i judaizam su sami po sebi bili nepotpuni. Svaki je imao po jednu polovicu evanđelja. Ali sada vidimo da oni koji će otići na nebo u prvom uskrsnuću, neće ići tamo lebdjeti na oblacima i svirati harfe, nego radije sudjelovati sa Kristom u vladavini njegovog kraljevstva koje će blagosloviti sve obitelji ovdje na zemlji. Kristovo će kraljevstvo imati dva dijela, nebeski ili duhovni dio i zemaljski dio. Da nije tako, zašto bi gospodin onda učio svoje učenike da se mole: dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja na zemlji, prema Mateju 6, redak 10. Ili kako su anđeli onda mogli predvidjeti: mir na zemlji, ljudima dobra volja, Luka 2, reci 12 do 14. Ili kako kav bi to bio blagoslov za krotke da naslijede zemlju, prema Mateju 5, redak 5. Pavao također spominje ova dva spasenja u 1. Timoteju 4. Ja vas pozivam da otvorite zajedno sa mnom taj tekst. Znači, 1. Timoteju
4, redak 10. Tu se spominju, vi ćete i sami, dva spasenja. Prva Timoteju 4, redak 10 kaže: ta zato se trudimo i podnosimo sramotu, jer se pouzdajemo u Boga živoga. I sad vas molim, pažljivo čitamo šta kaže: koji je spasitelj svih ljudi, osobito onih koji vjeruju. Jasno je da je Pavao još uvijek imao na umu sjeme i sve ljude kao dva dijela evanđelja. Jer šta on tu kaže? Kaže da je spasenje pod broj jedan za sve ljude, zar ne? Jel ne piše tako? Za sve ljude, tako je. I pod broj dva, osobito za one koji vjeruju sada. Osobito ili posebno spasenje je naravno spasenje prvog uskrsnuća, nebeskog uskrsnuća, prema Otkrivenju 20, redak 6. To je spasenje pravih kršćana, potpuno posvećenih, onih koje Bog prepoznaje kao svoju vlastitu crkvu, Abrahamovo sjeme. Vidite, braćo i sestre i prijatelji, razumijevanje dva spasenja, zemaljskog i nebeskog, ili dva dijela evanđelja, odgovara na mnoga pitanja o određenim recima. Evo, na primjer, razmotrite zajedno sa mnom tekst iz Mateja 11, redak 11. Evo, otvorimo zajedno taj tekst. Znači, Matej 11, redak 11. Što stoji tu? To ste možda puno puta čitali. Kaže: zaista kažem vam, među onima koji su rođeni od žene nije ustao veći od Ivana Krstitelja. No onaj najmanji u kraljevstvu nebeskom veći je od njega. Vidite, u kraljevstvu nebeskom, znači u duhovnom dijelu kraljevstva. To nam govori prije svega kakav je veliki čovjek bio Ivan Krstitelj. Ipak, u istom retku imamo riječi našeg gospodina da Ivan neće biti dio nebeskog dijela kraljevstva. Ivan će umjesto toga biti dio svih naroda na zemlji, koji će biti podignuti u život i blagoslovljeni upravo ovdje na zemlji od strane sjemena crkve podignute u nebesku slavu. Prema Hebrejima 11, reci 39. i 40. Dakle, ukratko, braćo i sestre i prijatelji, evanđelje je prekrasno obećanje da će svi ljudi biti podignuti u život i dobiti priliku da postignu ljudsko savršenstvo i vječni život ovdje na zemlji. Iznimka od ovoga su oni koji vjerno služe gospodinu tijekom ovog sadašnjeg života, od vremena Isusovog prvog dolaska. Oni će živjeti na nebu kao duhovna bića, a dakle njihov će posao biti blagosloviti ljudsku rasu na zemlji. Pravo evanđelje, braćo i sestre i prijatelji, kombinacija je najboljih temeljnih tradicionalnih očekivanja i židova i kršćana. Neka gospodin Bog svemogući doda svoj sveti blagoslov na misli koje smo danas razmatrali i neka poništi bilo što što nije u skladu sa njegovom voljom. Naslijedit ćemo naš seminar sa sljedećim video uratkom.